večeras u Dnevniku pogledajte. I ove godine gradska knjižnica Ivana Gorana Kovačića uključila se u proslavu Noći knjige. Rasti summit u Karlovačkoj akvatici okupio zainteresirane roditelje i stručnjake iz raznih područja. NK Karlovac 1919 ugostio momčad Jadrana iz Poreča i na kraju podijelili bodove. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Na Karlovačkom veleučilištu od ponedjeljka 22. do petka 26. travnja održavat će se predavanja, radionice, obilasci te mnoge druge zanimljive aktivnosti povodom Festivala znanosti 2024. i Dana otvorenih vrata veleučilišta. Manifestacije su prilika da se svi zainteresirani od najmlađih do najstarijih upoznaju s aktivnostima veleučilišta u Karlovcu. Festival znanosti je manifestacija koja se u Hrvatskoj kontinuirano organizira od 2003. godine sa ciljem približavanja znanosti javnosti kroz informiranje o aktivnostima i rezultatima na području znanosti, poboljšavanje javne percepcije znanstvenika te motiviranje mladih ljudi za istraživanje i stjecanje novih znanja. Namijenjeno je općoj populaciji, namijenjeno je kao takvim budućim studentima, svi su dobrodošli. Ono što je interesantno da ćemo pokriti sva područja, znači najinteresantnije danas je područje STEM-a, ali kao takvo pokrivat ćemo i druga područja za sve dobne strukture, kao što sam rekla, od one vrtićke razine pa do starije životne dobi. Posebno zanimljivo bit će predavanje o umjetnoj inteligenciji, a na rasporedu su još i predavanja iz područja zaštite prirode i okoliša, ekonomije, biologije. Biće naravno otvoreni i naši laboratoriji, kemijski laboratoriji, zatim strojarski laboratoriji, biokemijski laboratoriji i kao što sam napomenula, organizirali smo znači i predstavljanje naših studenata i studentskog zbora, te sve potencijalne studente pozivam da se pridruže na predstavljanje studijskih programa. Naravno, tu će biti onako jedan, reći ću, kviz znanja o veleučilištu i nakon toga će biti znak zahvalnosti kroz nagrade. I ove godine gradska knjižnica Ivana Gorana Kovačića uključila se u proslavu Noći knjige. Pripremili su bogat program kako za odrasle, tako i za one najmlađe čitatelje. Više o programima pogledajte u minutama koje slijede. Preko 600 ustanova, knjižara, nakladnika i sličnih prostora uključit će se i ove godine u program Noći knjige. Jedna od ustanova je i gradska knjižnica Ivan Goran Kovačić u Karlovcu. Manifestacija Noć knjige održava se već 12. godinu zaredom, a u cilju ima poticanje čitanja. Noć knjige najmasovnija je kulturna domaća manifestacija. Ove godine prijavljeno je čak preko 1150 programa i aktivnosti diljem Hrvatske. Noć knjige tradicionalno se organizira od 2012. godine, dakle ove godine slijedi nam 13. po redu Noć knjige. Zašto se Noć knjige uopće pokrenula? Da bismo promovirali kulturu čitanja, promovirali knjigu i čitanje. Povod za to daju nam Svjetski dan knjige i autorskih prava koji se obilježava 23. travnja i Dan hrvatske knjige koji se obilježava 22. travnja. Gradska knjižnica Ivan Goran Kovačić pripremila je bogati program za ovogodišnju Noć knjige, a programa ima i za odrasle, ali i za najmanje čitatelje i oni koji će to tek postati. Što se tiče odrasle populacije, startamo 23. travnja u 18:30 u našem izložbenom salonu Ljudevit Šestić, gdje imamo dodjelu nagrada našim najčitateljima, tradicionalno kao i svake godine u 5 kategorija, dijete, učenik, student, odrasli i umirovljenik. Nakon toga sve pozivamo da nam se pridruže u Ilirskoj dvorani, gdje u 19:00 imamo promociju knjige Potop autora Damira Karakaša. Nakon toga oko 20:00 kreće glazbeni program,
jedan prigodan koktel program u suradnji sa našim knjižničnim kafićem. Najavila je i dio programa za 24. travnja koji će biti odrađen u suradnji sa Domom Sveti Anton, gdje će biti promocija zbirke pjesama štićenika doma pod nazivom Voljeti se treba sad. Kada su u pitanju najmlađi, oni imaju svoj program. Da, imamo evo i za djecu izdvojeni dio. Krenut ćemo sa izložbom knjiga Što bi Prstenova družina čitala, koja će se moći pogledati od 23.4. do 30.4. Nakon toga imamo čitanje priče Lisica je naučila da sreća stanuje u srcima, koje će se moći poslušati u 9.30 i 14.30 sati. Nakon toga je književni susret od 10 do 11 sati pod nazivom Šunkom protiv kataklizme. Nakon toga imamo u 12 sati predstavu Dječje kazalište iz Ljubljane, Jednostavno prijatelji, o pčelicama Tinka i Tonko, čebelice Tinka i Tonko. To smo dobili evo jednu predstavu na poklon, pa onda evo ako tko bude u blizini može svakako pogledati, mi smo sigurni da je provjereno dobra. Mm-hmm. I program za djecu završava čitanjem priče Za minutu mama, koja će se održati od 17 do 18 sati. Svaku od dječjih priča prati po jedna likovno-kreativna radionica tematski vezana uz priču. Svakog dana djeca posjećuju knjižnicu, posebno dječji odjel, a za noć knjige nije ništa drugačije. Mnogo djece posjećuje knjižnicu upravo zbog radionica, ali na ovaj način razvijaju i dugoročnu ljubav prema knjigama, pa i u odrasloj dobi nastavljaju dolaziti na manifestaciju Noć knjige. Rasti summit u Karlovačkoj akvatici okupio je zainteresirane roditelje i stručnjake iz raznih područja koji su u kratkim i zanimljivim predavanjima predstavili roditeljima kako treba izgledati razvoj njihova djeteta. Detalje donosimo u nastavku. Rasti summit održan je prvi puta 2018. godine, a idejna začetnica Ivana Štedula, autorica je Baby Steps programa poticanja ranog razvoja, koji se provodi u čak 9 hrvatskih gradova. Ova konferencija okupila je sve zainteresirane roditelje, odgojitelje, logopede, učitelje te zdravstvene i pedagoške stručnjake, koji su roditeljima približili što se to događa u razvoju njihove djece. Pa zapravo Rasti summit je već jedna velika karlovačka manifestacija koja traje od 2018. godine, a na ideju sam došla budući sam diplomirana fizioterapeutkinja, majka sam petero djece i znam koliko je jako bitno educirati naše mlade roditelje o ranom razvoju. Kao diplomirani fizioterapeut susretala se u poslu s raznim situacijama koje su je naučile koliko je bitna kvalitetna sinergija svih stručnjaka iz različitih područja. A sva ta predavanja pokušala je zastupiti i na ovogodišnjem Rasti summitu. Mi tu nismo za ubrzavanje razvoja, nego za nepreskakanje razvojnih faza i zapravo je poanta predavanja da roditelji sami mogu pratiti svoje dijete, da mogu znati nekakve osnovne sitnice o tom ranom razvoju i nekakve znakove uzbune. Znači ako se bebica recimo sad 3 mjeseca ne podigne glavu, da to bude prvi znak uzbune da se obrate svom pedijatru. Osim predavanja za roditelje, pronašli su se tu i radionice za najmlađe. Ja smatram da je važno svakom djetetu da bude izloženo kvalitetnim likovnim radionicama i aktivnostima, jer na taj način razvija svoju kreativnost i može se izraziti na način koji je djetetu prirodniji, jer ne može sve riječima, sve važno ne može izreći riječima i zato je važno da se može na druge načine isto izražavati, likovno i glazbom, plesom. Naravno, razvija se tu i fina i gruba motorika. No najvažnije je, kako nam je Smiljana rekla, da dijete ima priliku se iznenaditi svojim sposobnostima, da postane svjesno da može zaista puno. Prvi eko buvljak održan je danas ispred kina Edison. Uoči dana Planeta Zemlje naglasak je naravno bio na održivosti i reciklaži, a kako je sve proteklo provjerila je naša ekipa. Sve češće u društvu čujemo za trendove održivosti i kružne ekonomije,
A kako to izgleda u praksi mogli smo vidjeti danas pred kinom Edison. Današnji buvljak ispred Edisona bio je primjer održivosti u malom, a organizirali su ga udruga Ekopan, kino Edison i volonterka Romana Franjković. Interes postoji tako da možemo ovakve buvljake očekivati i u budućnosti. I po nekim statistikama Europske unije ispada da je moda ipak najveći zagađivač. I nekako smo odlučili, kako svi imamo jako puno starih stvari u ormaru, da možda nešto naše staro će biti nekom novo. I tako je došla ideja da bolje da se reciklira, na taj način održavamo okoliš, ne bacamo stvari. I kako je dan planeta Zemlje, opet bavimo se nekom održivosti. Na kraju dana ovdje imamo i primjere kružne ekonomije i onda smo se odlučili spojiti u jedan događaj. Dakle, glavna ideja je ta održivost i reciklaža. Tako je, tako je. Da se brinemo za svoj planet i super nam je ispalo. Evo, dosta ljudi je došlo, imali smo oko 30 prijava, došlo je pola od toga, zadovoljni smo. Vrijeme nam je čak ispalo da ide na ruku. Od početnih 30 prijava na buvljak je stiglo 15 prodavača. Nakon buvljaka uslijedila je radionica zakrpa starih čarapa. Pa prije svega obožavam modu, a mislim da je ovo odlična kombinacija i mode i druženja i naravno nekako ima i taj ideju održivog razvoja. I evo, kako vam se čini posjećenost i ovaj događaj sam po sebi? Pa evo, ugodno me iznenadilo, očekivala sam da će biti i manje izlagača, a i manje kupaca, ali evo, drago mi sad kad pogledamo malo ljude oko sebe, ono od 5 do 55 doslovno svi. I evo, kako vam se posjetitelji čine, što ih najviše interesira? Pa zapravo sada vidim da nekako najviše traže bazične komade, nekako idu na sigurno. Ali... Osim odjeće, bilo je i ploča, knjiga, igračaka, sportske opreme te još mnoštvo toga. Danas imamo nešto ploča, knjige i nešto igračaka jer su klinci s nama i nešto odjeće i panov mali štand sa platnenim vrećicama. I kako to prolazi? Evo vidimo da su svi ostali uglavnom sa odjećom. Kako ovaj vaš prolazi ovdje? Ploče idu najbolje i knjige, uvijek ima interese za knjige i to nam je baš drago da se knjige još uvijek prodaju. A igračke, ajmo, tako, kako koja. Da, odjeća isto, gleda se, ali se manje prodaje. Da, ali smo jako zadovoljni odazivom i baš nam je drago da danas nije pala kiša, iako je bila u prognozi. Na sam dan Planeta Zemlje 22. travnja u 17.19 sati u Edisonu će se održati Eko kino u suradnji s Okolišnim filmskim festivalom. Biće prikazana dva izvrsna dokumentarca, jedan u 17 sati pod nazivom Naš unutrašnji motor, a u 19 sati Moda iz početka. Oba inspirativna dokumentarca potaknut će svakog na razmišljanje o prirodi i održivosti. Ulaz na filmove je besplatan uz prethodno preuzimanje ulaznice na blagajni kina. Povodom tjedna medijske pismenosti, učenici 3. A i B razreda osnovne škole Braće Seljan došli su u goste na Trend radio i Trend televiziju. Što su sve vidjeli, isprobali i naučili, pogledajte u sljedećim minutama. Djeca su imala priliku iskusiti kako je to biti novinar, spiker, radijski i televizijski voditelj, snimatelj, montažer, tehničar zvuka, realizator programa, urednik. Također mogli su saznati kako se zovu, kako izgledaju i kako funkcioniraju uređaji koji im služe u svakodnevnom poslu, ali i kako postaviti pitanje sugovorniku i osmisliti teme. Mali televizijski studio mjesto je gdje su vidjeli teleprompter ili blesimetar i mali mikrofon bubicu, te se okušali kao spikeri. Poštovani gledatelji, dobar dan. Ja sam Nikša Radić, a vi gledate emisiju Dječji kutić. Danas su s vama učenici 3. A i 3. B osnovne škole Braće Seljan iz Karlovca, koji će s vama podijeliti dojmove sa Trend televiziji i Trend radio nastavku. Pogledajte što su sve vidjeli i naučili. Tko se prepoznao u poslovima novinara, radijskog voditelja, snimatelja, montažera i realizatora programa. U velikom studiju okušali su se u snimanju intervjua sa svojim kolegama iz razreda. Dobar dan, ovo je dječja emisija Kutić. Sa mnom je danas moj gost Nikola. Nikola, koji ti je najdraži predmet u školi? Priroda. Priroda. I kakve imaš ocjene u školi? Nekad 5, nekad 4, nekad 3. A koji ti je onako kao predmet koji baš ne voliš? Ne sviđa mi se engleski zato što dobivamo možda previše zadaće.
Dobar dan, ovdje je Anja Tek u emisiji Dječji kutić. Danas nam je gost Dejan Novaković. Dobar dan. Dobar dan. Kako je živjeti na selu? Pa divno. A kakve životinje sve imate na selu? Šta ima već sve na selu? Ovce, bikove, krave, kokoši, svinje, patke i guske. Djeca su po prirodi znatiželjna i puna ideja, stoga ne čudi da su se neki i prepoznali u ovom poslu. Išla smo u razne sobe i sva što smo naučili. Probala sam govoriti i čitati i kada budem velika želim tu raditi. Sviđalo mi se na početku kako smo bili pričali na radiju. Fora mi je bila kako smo upoznali malo to sa televizijom, jer mi je bilo fora saznat kako se snimati na televiziji. No, čak sam i prvi put saznao kako se stavlja na toj zelenu podlogu da bude neka slika. Ja bih želio biti montažer i da, sviđa mi se ovdje. Super, a jel misliš da je bolje ljudima koji rade na radiju ili na televiziji? Mislim da je bolje ljudima koji radiju na radiju, jer oni možu biti tam iako se nisu dobro počeš, ne znam, nisu se dobro obukli ili tako dalje, jer onda može se obući kako žele. A otpjevati pjesmu u radijskom eteru bila je posebna poslastica. Hey, I'm a big boy now, I'm ready to leave, ciao mama ciao, hey, I'm a big boy now, before I leave, to sell my car, before I leave, I must compress, I need a round of decompress, one more time, for all good times, rim tim tagedi, rim tim tim. Kakav si ti kralj. Više doživljaja i dojmova s ovog malog izleta u svijet medija pogledajte u srijedu u 17:25 u emisiji Dječji kutić. Stigao je najsretniji trenutak za 342 studenta Karlovačkog veleučilišta. Održane su 82. i 83. svečana promocija za sve smjerove, uključujući dislocirani studij sestrinstva Fakulteta zdravstvenih studija Sveučilišta u Rijeci. Nama se čini jako dobro, jer ovaj naš prostor A3 znanja kao da je stvoren za to. Studenti se vole nakon promocije zadržati u njemu, malo se pofotkati i vidim da su i roditelji i rodbina i sami studenti koji su promovirani jako zadovoljni i sretni. Prelet za Hrvatsku knjiga je bračnog para Danijela i Snježane Borović, koja je nastajala kroz vrijeme Domovinskog rata. Pisana je kao dnevnik Snježane Borović, a nakon rata svoje je doživljaje nadodao muž Danijel. Naime, radi se upravo o prvom preletu preko slobodne Hrvatske koji je u borbenom avionu napravio upravo autor knjige. Pa knjiga je nastala, rekao bi, slučajno. Ponad sam slučajno, jer moja supruga je tih mjeseci što sam spomenuo pisala nekakvi, nije bio klasičan dnevnik iz dana u dan, ali opisivala događaje koji su bili, ono što je ona doživljavala sa sinom u Bihaću, slušajući medije, ono što se događalo u to vrijeme po Hrvatskoj, pogotovo naše rodbina gore u Knegincu kod Varaždina, telefonu kada je razgovarala sa svojima. I tek poslije preleta 92. godine u veljači ja sam saznao da postoji takav materijal. I onda su ljudi pitali, zanimljiva ta priča bila kako sam ja uspio preletiti u gotovo nemogućim uvjetima po noći bez svjetala u Pulu. I rekli su ljudi to bi bilo dobro napisati nekakav materijal da ostane nekakva uspomena. Tako da sam ja onda u taj njen rukopis, ona je to umeđu ovim prebacila u računalo i onda sam ja u večernjim noćnim satima, čak i jutarnjim kad sam bio doma, upisivao svoj dio priče kronološki onako kako se njena priča redala tih mjeseci pa sve zaključno sa preletom. I tako je nastao taj radni materijal koji smo nazvali kao Prelet za Hrvatsku i kasnije ljudi kad su to vidjeli, dao sam nekim novinama da pročitaju, rekli se da je to filmski materijal i zadržali smo taj naslov. Eto, tek 2020. godine je ta knjiga ugledala svjetlo dana. Povodom Europskog tjedna mladih, koji se ove godine održavao od 12. do 19. travnja, u Karlovcu je udruga Carpe Diem ovaj tjedan obilježila sa čak 3 događanja. Ovogodišnja tema Europskog tjedna mladih povodom europskih izbora u lipnju je demokratsko sudjelovanje mladih. Prvi događaj koji su organizirali bio je informativnog karaktera.
Štand je tu da malo informira građane Karlovca o tome da dolaze europski parlamentarni izbori, zašto bi na njima trebali glasati, zašto mislimo da bi se trebali na njih pojaviti, ali i o generalno prilikama koje Europska unija nudi mladima, od razmjena mladih, različitih treninga, u krajnjoj liniji međunarodnih volontiranja i slično. Prvosvibanjska biciklijada u Karlovcu dugogodišnja je tradicija i svake godine okuplja više od 1000 biciklista svih uzrasta. Nakon što je prošle godine uspješno organizirao tradicionalnu prvosvibanjsku biciklijadu, grad Karlovac isto će učiniti i ovog 1. svibnja. Okupljanje na Korzu kreće već u 8 sati ujutro, gdje će se sudionicima podijeliti promotivne majice, programski letak i kuponi za nagradnu igru. Ove godine ruta je nešto duža, a riječ je o ukupno 17 km. Kretat ćemo se sa Korza prema Dubovcu, Borlinu, Donjoj Jelsi i Brodarcima Hrnetiću, te se vraćamo na Donju Jelsu, Borlin, Dubovac, prolazimo kroz Novi centar, kroz Grabrik i Rakovac i nalazimo se na cilju na športsko-rekreacijskom centru Karlovac, Korana. U slučaju kvara, kao i svake godine, na začelju kolone bit će vozilo koje popularno nazivamo metla, koje će biti dostupno svim sudionicima biciklijade ako im je to potrebno. Nogometaši nogometnog kluba Karlovac 1919 odigrali su utakmicu 24. kola Supersport druge lige. Na domaćem terenu ugostili su momčad Jadrana iz Poreča i na kraju podijelili bodove. Nakon napetih i neizvjesnih 90 minuta i puno šansi s obje strane, susret je završio rezultatom 2-2. Ekipa Jadrana još je u 9. kolu u Poreču nanijela težak poraz izabranicima trenera Igora Pamića. Slavili su tada rezultatom 5-1, pa su Karlovčani sada u uzvratnom susretu bili posebno motivirani. Nažalost, nedostajalo je malo sreće. Pa dobro. Mi smo svoja dva gola zabili, imali smo i tu inicijativu, pogotovo prvo poluvrijeme kontrolu. Međutim, mi smo dvije utakmice sada dobili 4 gola. U Bjelovaru 2, danas 2. Preolako shvaćamo obaveze prema nazad. Da li je to sada taj stres polako, te borbe za prvo mjesto ili za drugo, to jednostavno se ne bi smjelo dešavati. Neki naši bitni igrači, nažalost, ne mogu igrati. Međutim, ja ne mogu zamjeriti, dečki su išli, ali moramo, stalno govorim, respektirati protivnika i oni imaju trenera i igrače. Trener Pamić izuzetno respektira protivničku momčad, smatra da imaju odlične pojedince i da su maksimalno disciplinirani u igri. Treba čestitati Jadrana jer su prema napred zaista opasni, zaista su opasni i nažalost to nam se i osvetilo. Bili smo dekoncentrirani, dva gola, jedan kroz centralu, jedan na odbijenu, to se ne smije dešavati momčadi koja je ozbiljna. Domaći navijači ovoga su puta bili posebno ljuti na suce koji nisu dosudili nekoliko važnih odluka, no trener Pamić nije to želio posebno komentirati. Suci nisu nama suci ništa krivi. Ko što nam nisu ništa ni dali, danas nam nisu ništa oduzeli, on je sudio tako kako je sudio, sudio je dobro, znači za nikoga i to je ispalo da je ispalo jadan, da je više odgovaralo. Međutim, opet ponavljam, mi moramo sebe gledati, imamo mi svojih mana, svojih poteškoća, nažalost još jedan put se potvrdilo da mi ne smijemo toliko golova primati jer jednostavno nemamo tu kvalitetu za zabit svaku utakmicu, 3 ili 4, jednostavno nemamo. Podsjetimo, Karlovčani su u posljednje dvije utakmice primili 4 gola. Naime, u prošlom 23. kolu poraženi su od ekipe Bjelovara rezultatom 2-0. Kako kažu, sada nema nikakve kalkulacije. Idu na glavu do kraja. Ja sam sad uvjeren, ako pobijedimo svih 6 utakmica ćemo biti prvaci, ne drugi nego prvi. Dakle, to nam je ostaje jedina nada i jedino što nam ostaje. Karlovčani već idućeg petka igraju susret 25. kola i to sa dobro im znanim protivnicima, ekipom Kustošije. Prošloga vikenda odbojkašice Kelteksa završile su prvenstveni put u Superligi. U uzvratnoj utakmici ugostile su Zagrebačku Mladost. Aktualne prvakinje Hrvatske bile su ponovno znatno bolje od igračica Gorana Zeca. Ipak visoko 4. mjesto bit će zauvijek zapisano debelim slovima kao velik uspjeh karlovačke odbojke. Više u prilogu Andrijane Bačurin.
Oduševljavale su nas iz kola u kolo, ponekad dovodile do ruba živaca, a onda stigle do ogromnog uspjeha. Izborile su polufinale do igravanja za naso prvakinja Hrvatske, u kojem ih je dočekala Zagrebačka Mladost. Aktualne prvakinje bile su bolje u oba susrta s efikasnih 3-0 u setovima, no to ništa ne umanjuje visoko četvrto mjesto. Mislim da stvarno su cure napravile ogroman posao. Mislim da i rezultat je pomazio, mogli smo možda i još više, ali mogli smo i puno manje, tako da to je najviši rang u Hrvatskoj gdje je stvarno konkurencija ogromna. Keltexice su prvenstvo otvorile s pobjedama protiv Splita i Brda, a onda je uslijedilo prekletstvo petog seta. Čak 7 od 8 utakmica izgubile su rezultatom 3-2 u setovima, od čega su dvije europske utakmice. To je dosta bilo u tom periodu frustrirajuće, ali onda je došla polusezona, malo smo se rekuperali i psihički i fizički i onda je drugi dio sezone bio dobar. Drugi dio sezone je bio u stvari odličan, imali smo 8-3, 8 pobjeda i samo 3 poraza, tako da je sve došlo na svoje. Ali taj prvi dio je dosta frustrirajući. Trener Zec zajedno s igračicama ne krije ponos kad je u pitanju karlovačka publika. Navodi kako je lijep osjećaj kad dođeš na domaći parket i vidiš da je broj publike puno veći nego u većim gradovima gdje je maksimalan broj navijača 100. No red je i da spomenemo junakinje ove sportske priče, a to su Petra Banjavčić, Doris Barić, Rita Bogati Pantelić, Jelena Grgić, Lora Grubešić, Ida Ivačević, Nika Jularić, Lara Malović, Maja Milovanović, Ivan Ikačević, Manuela Pavlaković, Katarina Vladić i Ema Vlašić, te kapetanica Ela Badanjak koja je ponosna na četvrto mjesto u najvišem hrvatskom rangu. Pa je, velika je stvar s obzirom da smo tek treću sezonu u najvišem rangu odbojke u Hrvatskoj, odnosno u Superligi. To je jako veliki uspjeh za klub, veliki uspjeh za sve ljude koji su uključeni u rad kluba i isto tako i u uspjeh svake igračice ponaosob. Naravno, kad uđeš u tako najviši rang, očekivanja nisu prevelika da odmah, jel s obzirom da gledamo o nekim dugoročnim ciljevima kluba, uvijek ti je u periodu kroz 5-10-15 godina napraviti neki veliki rezultat. Mi smo uspjeli napraviti veliki rezultat u samo 3 godine, tako da moramo biti svakako ponosni na to. Nažalost, često smo svjedoci da se u bilo kojem sportu dogodi situacija da klubovi iz svog mlađeg pogona ne stvore igrače za seniorski, pa pomoć traže u igračima iz drugih klubova. Maja Milovanović navodi da se ne boji da je to situacija s Celticsom, jer se i u seniorkama B nalaze djevojke koje mogu bez problema danas sutra biti dijelom prve ekipe. Velika su to odricanja, a Maji kao kapetanici ništa nije problem. Trenutno je treći razred srednje škole i kako kaže, onaj tko želi, sve stigne. Ja sam se stvarno posvetila toj odbojci, tako da i u školi svi znaju da treniram i uvijek mi se mogu prilagoditi. Tako da nije to problem, a i mislim, svi znaju da ja treniram, tako svi se prilagode, nije problem. Evo, iza vas je izuzetno uspješna sezona, četvrte u Hrvatskoj. Kakvi su tvoji dojmovi? Pa super, evo ja sam drugu sezonu u ovoj prvoj ekipi i super su cure. Ono, kad dođeš u prvu ekipu sa starim curama, onda te strah jako i kako će se one ponašati prema tebi, hoćeš biti najlošija, da ne budu sad da joj kak je ona loša, ali eto, super su cure stvarno i mislim da sam se odlično uklopila u ekipu, tako da... Sve se posložilo. Da, sve se posložilo. Kakav je Goran Zec kao trener? Ma super, stvarno nemam zamjerki, on samo red radi disciplina. Cjelokupan razgovor s našim igračicama i trenerom pogledajte u ponedjeljak u 19 sati u emisiji Sportski pregled. Promjenjivo oblačno, ponegdje sa sunčanim razdobljima. Lokalno kiša ili poneki pljusak, u gorju i malo snijega, a u središnjim krajevima većinom suho. Najniža jutarnja temperatura zraka između 1 i 6, a najviša dnevna između 9 i 13 stupnjeva. Lokalno možemo očekivati kišu ili poneki pljusak, a u gorju i malo snijega. Na Jadranu umjerena do jaka bura prije podne podnove Velebita udara i olujna. Povodom Croatia Rallya u Varaždinskoj i Krapinsko-zagorskoj županiji zatvarat će se pojedine županijske ceste.
Povremena usporavanja i kraći zastoji mogući su u zonama radova i privremene regulacije prometa. Na pojedinim graničnim prijelazima s Bosnom i Hercegovinom, Srbijom i Crnom Gorom očekujemo pojačan priljev osobnih vozila te je moguća duža čekanja za teretni promet, poručuju iz HK. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.